Svake se godine 28. srpnja obilježava svjetski dan hepatitisa. Ove godine pod sloganom Eliminirajmo hepatitis, ne hep ili no hep. Između ostaloga, ponekad smo vrlo nemarni po pitanju hepatitisa. Uvijek mislimo da se to događa nekom drugom, da su to tuđe bolesti. Ovoga puta ćemo malo ozbiljnije porazgovarati o tome. Zahvaljujući našoj gošći, profesorici doktorici Adrijani Vince, voditeljici referentnog centra za dijagnostiku i liječenje virusnih hepatitisa u Republici Hrvatskoj. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Što je hepatitis i koje vrste hepatitisa poznajemo? Hepatitis je virusna upala jetre i postoji pet glavnih hepatitisa, pet tih virusa. Oni se po slovima ABCD od A do E zovu i dovode do oštećenja jetre, akutnog i kroničnog. Najveći problem su nam B i C koji rade kronični hepatitis, pa onda mogu dovesti do teških komplikacija kao što je ciroza i hepatocelularni karcinom. Kako u stvari dolazi do hepatitisa B i C? Nekad se razgovaralo da je to samo za one koji imaju život koji baš nije ugodan, fistojan prim i uzoran. Ne, različiti su putevi i postoje ljudi koji vode uzoran život, a kako ste rekli, ne? Ali mogu dobiti hepatitis B i hepatitis C. Oni se prenose poglavito zaraženom krvlju, krvnim produktima, naravno i spolnim putem se također mogu. Hepatitis C se poglavito krvlju, zaraženom krvlju, koja mora proći, ne ide kroz intaktnu kožu, nego mora biti neki ubod, probod. Znači, to prije 93. godine su bile transfuzije krvi, kad još nismo znali za taj virus. Znači, ljudi su dobivali transfuzijama krvi. Naravno, u današnje vrijeme najviše hepatitis C povezan sad kak se ljudi zaražavaju, to je intravensko korištenje opojnih droga. Također ljudi koji žive u zajednici s tim ljudima mogu biti izloženi i ostaje spolni put kojim se uglavnom hepatitis B, ali može i hepatitis C prenijeti. Je li izlječiv hepatitis? Izlječiv je hepatitis. To je dobra stvar u svemu i zato želimo da se ti ljudi koji nose virus u sebi da se izlječe. Hepatitis B, postoje lijekovi kojima se virus drži pod kontrolom. Njega ne možemo eliminirati za sada još. Slično kao HIV. Vi pacijente s HIV-om morate liječiti da bi držali virus pod kontrolom. Tako i kod hepatitisa B uzimate stalno tablete i dok imate tablete, dakle, je on pod kontrolom. Međutim, ono što je biti jedna revolucionarna novost zadnje dvije godine, to da je hepatitis C, koji je u biti veći problem u većini svijeta, da je on kompletno izlječiv. Znači, danas se ljudi liječe 12 tjedana i onda su kao da slobodni, nikad nisu imali virus. Slobodni od virusa. Je li možda problem što oboljeli od hepatitisa B i C u stvari ni ne znaju da su bolesni? Da. Kako prepoznati simptome? Da, to su kronične infekcije koje godinama idu bez ikakvih simptoma. Znači, ljudi žive lijepo, uredno među nama, ne znaju da imaju virus. 90% nema nikakve simptome. 10% možda nekakav umor kronični na vode. Znači, umor koji nakon odmaranja upornog ne prolazi, nekakva nejasna nelagoda ispod desnog rebrenog luka gdje se nalazi jetra. Dakle, sasvim tihi i nespecifični simptomi. I onda se često javi liječniku već kad nastupe komplikacije, kad se javi ciroza, promjene u krvnoj slici, oticanje trbuha, oticanje nogu, nekakva krvarenja po koži i onda dođu prvi put u stvari liječniku. Gdje se može informirati ako sumnjamo da imamo problema s hepatitisom ili ako samo želimo provjeriti da nemamo virus? Informirati se može za početak na različitim web stranicama, kako ljudi danas su više u tom smislu orijentirani pa vole takve informacije. Naše udruge oboljelih su vrlo aktivne. One imaju svoje web stranice gdje im onda i stručnjaci pišu članke, odnosno osnovne podatke. Tako imate www.hepatitis.hr, isto naše udruge. Druga Hepatos ima svoju stranicu. O hepatitisu se možete informirati na službenoj web stranici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, isto tako naše klinike www.bfm.hr. A postoje brojna mjesta u Hrvatskoj, takozvana mjesta za testiranje, centri za anonimno i besplatno testiranje, koje recimo mi imamo pri klinici za infektivne bolesti, Hrvatski zavod za javno zdravstvo u Zagrebu, pa njegovi regionalni centri Split, Dubrovnik, Rijeka, Pula,
Pula, Slavonski Brod, tamo postoje mjesta gdje čovjek može doći besplatno i anonimno se testirati na viruse hepatitisa. Ja sam bio reporter za emisiju i gost iz Checkpointa u Zagrebu i onda su najavili da će svojedobno doći i vrijeme za aplikaciju. Vidjeli smo sad u našem programu i kratak video upravo o aplikaciji. Moramo koristiti onaj popularni hrvatski izraz hashtag ili vam ljestve, sve o hepatitisu, tako da se puno informacija može pronaći. Na što se točno odnosi ova nova aplikacija? Je li ona korak bliže nekim novim generacijama pa da se više osvijeste? Ona je korak bliže, naravno, novim generacijama kako bi se približili njihovom načinu razmišljanja, ali kako bi ih educirali, kako bi im ponudili interesantnu aplikaciju gdje mogu naći sve što treba znati o hepatitisima, pisano od stručnjaka, ali isto tako mogu postaviti pitanja stručnjacima i ono što je zgodno, postoji jedan kalkulator rizika gdje možete proći kroz određena pitanja da li ste bili u određenim rizicima i onda vam na kraju da podatak da imate malu vjerojatnost da ste bili zaraženi, imate srednju i imate dosta veliku, odete se testirati. I to je jako dobro. Ja mislim da je to jako dobro. Kako ćete obilježiti Svjetski dan hepatitisa? On se obilježava već skoro 2-3 tjedna na različite načine, naravno stručne, ovakve koje potiču ljude da se malo razmisle o tome. Mi imamo u klinici danas simpozij o virusnim hepatitisima gdje stručnjaci iz različitih područja osvjetljavaju problematiku od epidemioloških podataka koji su jako važni svake godine da vidimo gdje je tu Hrvatska. Zatim naše udruge, one nude testiranja u različitim oblicima i na različitim mjestima. Recimo udruga Hepatos je nudila testiranje, oni imaju mobilnu HEP stanicu gdje imate mali kombis koji mogu ići na mjesta gdje ljudi onda dolaze, više mladi ljudi, tako su na ultri bili, evo recimo, mislim, to su sve načini na koje osvješćujemo, a naravno ova mobilna aplikacija će također biti danas predstavljena na našem simpoziju u klinici. Također prije 2 tjedna je održan u zavodu Andrija Štampar, Hrvatskom zavodu, je održan jedan veliki sastanak koji se zvao Dani hepatitisa, gdje su bili ljudi koji se bave hepatitisom iz cijelog područja Slovenije, Rumunjske, Bugarske, Bosne, Makedonije, gdje smo mi prvi put i predstavili nacrt nacionalne strategije u Hrvatskoj kako bi sveobuhvatno riješili problem hepatitisa do 2030. godine. Mislimo da ga možemo riješiti. To je i cilj Svjetske zdravstvene organizacije, da do 2030. godine većina zemalja nema više novo zaraženih od virusnog hepatitisa. Pa zato evo i taj slogan ovog godišnjeg dana, eliminirajmo hepatitis. Hvala vam na gostovanju. Ostanite uz naš program. Vrijeme je za naše vijesti, a mi se vraćamo vrlo brzo.